se skupi super ekipa i kada svi se skupimo oko neke vizije i želimo nešto napraviti, pa trebamo malo riskirati. Evo, mi smo vam danas došli reći da vas mi pozivamo da vi budete naši prvi stanovnici uz naravno prvi korak edukacije. Trebamo na kraju kraja napraviti neke korake koji možda zvuče totalno suludo. Jako velik poduhvat i nadam se da će zaživjeti. Hrvatskoj to treba. Takve stvari treba puno češće organizirati jer je definitivno nešto danas mladima u Hrvatskoj treba. Posebno moram pohvaliti vaš pristup. Lijepa komunikacija apsolutno može promijeniti cijelu tu priču. Razlaganju problema na manje dijelove jednostavno nešto što nisam vidio još. Tako je. Tako je. Ja sam rekli, pa čekaj, ali zašto možda ne bi ih uzeli sve?